Stellantis je upravo objavio zatvaranje 15 tvornica diljem Europe. Volkswagen će zaustaviti proizvodnju u svojim njemačkim pogonima prvi put u 87 godina neprekidne povijesti. Prodaja Nissana na europskom tržištu pala je gotovo 50% u samo jednom tromjesečju, pad koji nitko nije očekivao. A Ford je u biti potpuno napustio tržište putničkih automobila na kontinentu, fokusirajući se samo na kamionete i komercijalna vozila. I ne, ovo nije samo privremena recesija iz koje ćemo se oporaviti. Ovo je masovno izumiranje, apokaliptični događaj za automobilsku industriju kakvu poznajemo. 9 marki automobila koje su mnogi smatrali apsolutno nedodirljivima. Tvrtke koje su desetljećima dominirale europskim cestama sada se bore za opstanak na umjetnom disanju. Izvršni direktori tiho prodaju svoje dionice, te premještajući milijune iz vlastitih tvrtki poput štakora, koji napuštaju brod koji tone. Prodajni centri zatvaraju se stotinama svakog mjeseca, ostavljajući cijele ulice u industrijskim zonama potpuno praznima. A procurili interni dokumenti u medijima prikazuju sliku tako mračnu, tako razornu, da izgleda kao preuranjeni sprovod europske automobilske industrije. Zato zategni sigurnosni pojas i namjesti retrovizor, jer danas idemo duboko bez filtera u 9 marki automobila koje vjerojatno neće preživjeti iza 2026. godine. Analizirat ćemo stvarne brojke, katastrofalne korporativne odluke i tržišne trendove koji ove gigante guraju ravno u financijski ponor. Ali prije nego nastavimo, klikni like i pretplati se na kanal da ne propustiš sljedeće video zapise gdje duboko analiziramo koji automobili stvarno vrijede tvoj novac i a koji ćete ostaviti nasukanog usred ceste s računom za popravak koji košta više od samog vozila. Sad da, namjesti vozačko sjedalo, gledaj naprijed, jer ovo je tek početak. Europsko automobilsko tržište ne prolazi samo kroz privremene probleme. Ono je doslovno na rubu najznačajnijeg kolapsa od Drugog svjetskog rata. Prodaja novih automobila pala je 18% u usporedbi s razinama prije pandemije, ali taj alarmantni podatak samo je vrh ledenog brijega mnogo dubljeg problema. Kineski proizvođači već kontroliraju otprilike 11% europskog tržišta električnih vozila, a taj broj raste eksponencijalno svakog tromjesečja, gutajući tržišni udio poput otvorenog bufeta. U međuvremenu, troškovi proizvodnje u Europi skočili su više od 40% u posljednje 3 godine. I upravo kad je potražnja potrošača potpuno zaustavljena zbog galopirajuće inflacije i povijesno visokih kamatnih stopa. Danas prosječni europski vozač drži svoj automobil punih 12 godina, nasuprot 8 godina koliko je to bilo prosjek prije samo desetljeća. A zašto se to događa? Odgovor je jednostavan i brutalan, jer obični ljudi jednostavno više ne mogu priuštiti kupnju novih automobila po trenutnim cijenama. A da stvari budu još gore, nove regulacije o emisijama koje nameće Europska unija, a koje u potpunosti stupaju na snagu 2025. guraju cijene vozila još više, čineći ih nedostupnima prosječnom građaninu. Marke automobila prisiljene su ulagati doslovno milijarde eura u razvoj električnih automobila, koje, budimo iskreni, većina Europljana ni ne želi kupiti, ni nije stvarno spremna prihvatiti. Infrastruktura za punjenje ne postoji. Cijene su zabranjene, a autonomija je i dalje stvaran problem. Rezultat ove savršene oluje je masovni val korporativnih bankrota, zatvaranja povijesnih tvornica i očajničkih spajanja koja potpuno prepisuju mapu automobilske industrije. Zato se pripremi, jer sad idemo jednu po jednu kroz 9 marki automobila kojima doslovno ističe vrijeme na satu. Počinjemo s brojem 9, DS Automobiles. Da, ta francuska marka za koju, budimo iskreni, nitko nije tražio da bude stvorena na prvom mjestu. Stellantis je lansirao DSS ambicijom da se izravno natječe s njemačkim divovima BMW-om i Mercedes-Benzom, želeći stvoriti vlastitu verziju europskog luksuza s francuskim štihom. Ali brutalna tržišna stvarnost pokazuje da je DS samo financijska crna rupa koja guta milijune eura svakog tromjesečja. U divi tukstoši, divde smit ce turtaja.
A godini DS je prodao jedva 41.000 automobila u cijeloj kontinentalnoj Europi. Da to stavimo u perspektivu koja stvarno udara, BMW prodaje točno tu istu količinu samo od modela serije 3 svakih 60 dana. Razlika je ogromna. Svaki DS prodajni centar prodaje u prosjeku samo 18 automobila mjesečno, dok financijska stvarnost zahtijeva da prodaju barem 50 jedinica mjesečno da ne rade sa stalnim gubicima. A evo dijela koji stvarno boli. Procurili povjerljivi interni dokumenti iz Stellantisa otkrivaju da DS gubi otprilike 4200 eura po prodanom automobilu, čak i nakon odbitka troškova marketinga i razvoja. Sami distributeri to priznaju u privatnim razgovorima. Marka je klinički mrtva, samo još nitko službeno nije potpisao smrtni list. Zapravo, i visoki rukovoditelji u Stellantisu već su nagovijestili na konferencijama s investitorima da će DS biti potpuno apsorbiran od strane Citroena sredinom 2026. godine. Drugim riječima, DS će prestati postojati kao neovisna marka i postaće samo razina opreme unutar druge. Tužan kraj za marku koja je rođena s pretenzijama da bude novi francuski luksuz. Broj 8 na našoj listi je Lancia. Danas je Lancia praktički zaboravljeni duh Italije. Marka koja je nekad pisala apsolutnu povijest na svjetskim reli prvenstvima tijekom 80-ih, ali sada jedva diše svojim životom. Nije imala pravi značajan komercijalni uspjeh od sredine 90-ih. U 2024. godini Lancia je prodala samo 38.000 jedinica ukupno i sve, apsolutno sve od jednog jedinog zastarjelog modela, starog Y, koji sada više izgleda kao nostalgična uspomena na kotačima, nego moderan konkurentan automobil. Izvan granica Italije Lancia praktički ne postoji u svijesti potrošača, a unutar same zemlje jedva opstaje zahvaljujući starijim klijentima koji kupuju iz emocionalne lojalnosti. Njihov najnoviji pokušaj preporoda, novi električni Y, lansiran s velikom pompom, prodaje jedva 200 jedinica mjesečno u najboljem slučaju. Da to stavimo u usporedbu koja boli, Mercedes-Benz prodaje točno tu istu količinu samo od modela klase A svakog radnog dana. Razlika je astronomska. S jedva 160 operativnih prodajnih centara, koji još dijele prostor s Fiatom i drugih 14 marki iz ogromnog portfelja Stellantisa, financijski računi jednostavno ne zatvaraju. Nema jasnog identiteta marke. Nema definiranog ciljanog tržišta i prije svega nema zainteresiranih mladih klijenata. Sve, apsolutno sve jasno upućuje na to da će Lancia nestati s europskog tržišta tijekom 2026. godine. Konačni kraj marke koja je nekad bila sinonim za talijansku eleganciju, a evo male iznenađenja koje mnogi nisu očekivali. Infiniti, japanska luksuzna marka koja nikad nije stvarno pripadala nigdje. Da, službeno je Nissan povukao Infiniti potpuno iz Europe 2019. priznajući poraz, ali sada japanska matična tvrtka obsesivno inzistira na njezinom oživljavanju kao 100% električne i premium marke. Temeljni problem je da je apsolutno nitko ne želi natrag. U 2024. godini Infiniti je prodao manje od 400 jedinica u cijeloj Europi, dok je trošio više od 50 milijuna eura godišnje samo da održi administrativna svjetla upaljenima. Doslovno je koštalo više novca održavati prodajne centre otvorenima nego sav prihod od prodanih automobila. I unatoč tome, prkoseći svakoj financijskoj logici, Nissan planira potpuno ponovno lansiranje marke tijekom 2026. kao električne premium. Ali budimo potpuno iskreni, to je samo ekstremno skupa korporativna iluzija. Nemaju apsolutno nikakvu uspostavljenu mrežu distributera, ni izgrađenu lojalnost klijenata, ni trunku relevantnosti. Infiniti se već spektakularno srušio na ogromnom kineskom tržištu i izgubio više od 35% udjela u Sjedinjenim državama. Dakle, za 2026. Infiniti će vjerojatno postojati samo marginalno na Bliskom istoku i možda kao butik marka električnih vozila s dizajnima koji upadaju u oči, a koje nitko nije tražio. Broj 6 u našem brojanju je Alfa Romeo. I ovdje ulazimo u emocionalno osjetljivo područje,
jer Alfa Romeo je taj talijanski proizvođač koji radi automobile tako estetski lijepe da ti slome srce, doslovno te zaljube i razočaraju u isto vrijeme. To je savršena marka gdje se talijanska strast sudara frontalno s hladnom financijskom stvarnošću. Jer budimo iskreni, apsolutno svi volimo voziti Alfa Romeo, ali praktički nitko nije spreman kupiti ih nove. U 2024. godini Alfa Romeo je prodao jedva 48.000 automobila u cijeloj Europi. Da to stavimo u kontekst, BMW prodaje točno tu količinu samo od modela serije 3 u samo 3 tjedna normalnog rada. A zvijezdani modeli Alfa Romea, prekrasni Giulia Sedan i Stelvio SUV, zajedno prodaju manje jedinica mjesečno nego prosječni japanski kompakt iz masovnog segmenta. Pretpostavljeni veliki spasitelj marke, kada novi kompaktni Tonale SUV također ne diže glavu u stvarnoj prodaji. Jedva prodaje 1100 jedinica mjesečno u prosjeku, doslovno manje od desetine onoga što prodaje Mazda CX-5. To je potpuna komercijalna katastrofa, iako treba priznati da ima pravu talijansku kožu i ugodno upravljanje. Stellantis je javno obećao uložiti više od 30 milijardi dolara u elektrifikaciju, ali kad analiziraš stvarne brojke, u praksi su isplatili manje od 2 milijarde. Svaki obećani novi projekt se odgađa na neodređeno ili se tiho otkazuje. U međuvremenu, mreža ovlaštenih prodajnih centara se doslovno raspada mjesec po mjesec. Mnogi analitičari industrije čvrsto vjeruju da će Alfa Romeo završiti potpuno spojena s Maseratijem ili čak Jeepom tijekom 2026. godine. Možda će povijesno ime preživjeti u nekom modelu kao specijalni paket, ali Alfa Romeo kao potpuno neovisna marka već je spojena na umjetno disanje čekajući konačnu odluku. Broj 5 na ovoj listi je Jaguar. Jaguar, vječni favorit entuzijasta koji je neobjašnjivo odlučio samouništenje na najspektakularniji mogući način. Nema blažeg načina da se to kaže. Marka je službeno objavila da će ukloniti apsolutno sve svoje trenutne modele s tržišta i postati 100% električna do 2026. godine, s godišnjom proizvodnjom strogo ograničenom na samo 100.000 jedinica globalno. Zvuči moderno na papiru, ambiciozno u prezentacijama, ali također zvuči kao apsolutna strateška ludost kad 95% tvojih trenutnih klijenata još ne želi kupiti električne automobile. U 2024. godini Jaguar je jedva uspio prodati 31.000 jedinica u cijeloj Europi. I to stvarno boli ako se sjetimo da su prije samo nekoliko godina prodavali 78.000 jedinica godišnje. Pad prodaje je apsolutno brutalan. Ovlašteni prodajni centri su doslovno bijesni, jer marka planira zatvoriti gotovo sve fizičke prodajne točke i raditi uglavnom samo online, ostavljajući samo 50 centara iskustva na cijelom kontinentu. Ostatak, stotine distributera s desetljećima povijesti, ide prema bankrotu. A najtužnije, čak i Land Rover, njihova sestrinska marka unutar iste grupe, javno se distancira od Jaguara. A kad ti vlastiti brat ne želi biti povezan s tobom, to znači da je kraj već napisan. Za 2026. godinu Jaguar će u najboljem slučaju biti ultra ekskluzivna butik marka, možda prodajući jedva 5.000 automobila godišnje, ili jednostavno prestati postojati. A da sam se kladio, rekao bih da je drugi scenarij mnogo vjerojatniji. Broj 4 na našoj rang listi je Maserati. Europa, Sjedinjene države, svejedno koji kontinent, Maserati je u financijskoj intenzivnoj njezi na svim tržištima. Korporativni pacijent više od 2 desetljeća očajnički pokušava oživjeti svoju prošlu slavu, ali ovaj put više nema vitalnog pulsa. U 2024. godini marka trozubca prodala je jedva 8.200 automobila u cijeloj Europi. Da to stavimo u perspektivu, Bentley, koji naplaćuje doslovno dvostruko više po vozilu, prodao je značajno više jedinica. Njihov novi zvijezdani model EMC20, super športski automobil koji je trebao spasiti imidž marke, već je pao 30% u vrijednosti na sekundarnom tržištu u samo godinu dana. Stellantis, njihova matična grupa, umorio se od financijskog krvarenja. Brutalno je smanjio 100 milijuna eura u budućim ulaganjima i jasno dao do znanja da budućnost Maseratija neće biti kao neovisnog proizvođača.
Za 2026. godinu sve ukazuje na to da će Maserati postati samo marka dizajna korištena za specijalne verzije Jeepa ili Alfa Romea, ali više neće biti pravi proizvođač s vlastitim platformama. Povijesna marka koja je nekad predstavljala talijansku sportsku dušu, danas je samo skupa naljepnica zalijepljena na nostalgiju. Broj 3. I ovdje situacija postaje ozbiljna. Nissan. Pad Nissana u Europi je tako brz da izgleda kao usporeni kadar iz filma katastrofe. U 2006. godini prodavali su više od 543.000 jedinica godišnje, ali u 2024. jedva su dosegli 247.000. To nije privremeni pad, to je potpuni strukturni kolaps. Povijesne tvornice zatvaraju se zauvijek. Centri istraživanja spuštaju rolete, a marka je smanjila svoje europske operacije za 75% u manje od 5 godina. Sami japanski izvršni direktori interno priznaju da se Nissan strateški povlači iz Europe kako bi se fokusirao na Kinu. Prodajni centri su odraz katastrofe. Pali su s 2800 prodajnih točaka na malo više od 1000 trenutno, a za 2026. godinu jedva će ostati 400. Većina će prodavati električna vozila dizajnirana u Kini s Nissan pločicom zalijepljenom na vrhu. Završio je japanski stoljeće u Europi. Honda je već otišla. Mitsubishi također. A sad Nissan gasi svjetla i izlazi na stražnja vrata. I dolazimo do najnapetijeg dijela videa. Posljednja dva preživjela, ili bolje rečeno, sljedeća dva koja padaju. Broj 2, Chrysler. I ovdje ulazimo u vikend s umjetnim disanjem za marku. Tehnički Chrysler još postoji u Europi, ali samo na papiru. U 2024. prodali su 187 automobila, ne stotine tisuća, 187 individualnih vozila. Jedino što je ostalo je minivan Pacifica koji nitko ne kupuje i Sedan 300 koji je mrtviji od faksa. Ali najapsurdnije je da Stellantis planira preimenovati Peugeot 508 u Chrysler za europsko tržište. Da, francuski Peugeot s američkim logom. Smiješno je blago rečeno. Za 2026. Chrysler neće imati ni vlastitu web stranicu. Preživjet će još malo, ali samo kao računovodstveni trik, duh marka korištena za emisijske kredite. Ime će ostati na papirima, ali duša marke ugasila se davno. Broj 1. I dolazimo do šokantnog kraja. Stellantis, div koji je prevelik da preživi. Može zvučati nevjerojatno, ali Stellantis, tvrtka vlasnica polovice marki s ove liste, a na rubu je implozije. Ima 14 različitih marki, više od 260.000 zaposlenika i 39 milijardi eura duga. Carstvo se ruši pod vlastitom težinom. Samo tijekom 2024. godine prodaja je pala 27%. A dionice su se srušile gotovo 50%. Izvori unutar Europske komisije već priznaju da se pripremaju za mogući kontrolirani raspad tijekom 2026. Najvjerojatnija budućnost je da će Peugeot, Citroen i Opel preživjeti, ali vjerojatno pod kineskim vlasništvom. Fiat će biti apsorbiran. Jeep i Ram vratit će se pod američki kontrolu, a sve ostalo će nestati. Ovo nije privremena recesija. Ovo je potpuni kolaps. U 2026. europski automobilski krajolik bit će neprepoznatljiv. Kineske marke kontrolirat će više od 1/4 ukupnog tržišta. Milijuni će izgubiti poslove. Pa kontinent koji je izumio automobil gleda kako mu umire vlastita industrija. Dakle, ako danas imaš auto od neke od ovih marki, moj savjet je jednostavan. Prodaj ga sad dok vrijedi nešto. A ako radiš za jednu od njih, ažuriraj životopis već sad, jer ovo nije upozorenje iz budućnosti. Kolaps je već ovdje i događa se u realnom vremenu. Sad, reci mi u komentarima koju od ovih marki misliš da zaslužuje preživjeti. Čitam te dolje i kao uvijek, pretplati se, ostavi like i podijeli ovaj video jer sljedeća domina mogla bi pasti mnogo prije nego što mislimo. Čuvaj se na cesti, vozaču, i vidimo se u sljedećem videu.